Klima se mijenja, poplave su sve češće i sve žešće. I kad se rijeke izliju, svi tražimo krivce i svi imamo teorije kako se to moglo spriječiti. Rješenja koja smo do sada imali pokazala su se neefikasnima. Katastrofa koja nam se događa ovih dana upozorava nas da hitno tražimo nova kako se tragedija više ne bi ponovila. Prvo je poplavljena Bosna, pa Srbija, pa su nabujale desne pritoke rijeke Save i prelilo se u Hrvatsku. Drama je počela u subotu poslijepodne. Kod Rajevog sela puca nasip. Apokalipsa, ništa drugo. Ko Noa, potop biblijskih razmjera. Da i raspakla sam se, vjerujte. Raspakla sam se, ali ne mogu gledati sam odrasto i to da je sama mogla ovako što napraviti. Ne vjerujem očima, gledam, ne vjerujem. Nisam mogla uzeti sebi robe i tamo je se voda napunila po cijeloj kući, ne možeš ići plivat po kući da tražiš što je sašao buć. Kroz prozor smo izašli. Ja nisam stigao ni lijekove uzeti, a sad ono kad dođem tražiti lijekove da dignem. Meni to ne ide u glavu nikako, evo, da toliki more val naić i da ti more sve od nje za sekundu. Krave mi otišle, piladi 51, a stvari to je sve otišle. Ja sam mislila ako malo poplavi dvorište, nije to ništa kao oni na televiziji što šetaju, tako ću i ja. Ali mislim, ne može se opisati kako je to, ne do Bog nikom. Bilo gdje da se ja desi potreba, od broda na ovamo, helikopter posada, vi prvi za evakuaciju. Pa sigurno je teško, napustiti, svi plaču. Plaču i mi. Stvarno je grubo. Evo i sad sam htio ići, pa me vojska natjerala. Ostavili smo sve. Obaka mi sve lozovi. Na krovovima, tavanima čekala se pomoć. A bili smo na katu. Došla je voda pola metra pod gornjika. Kako je mogao puknuti nasip u Rajevom selu, izgrađen tek prije 4 godine za 22 milijuna kuna? Lokalno stanovništvo još je u nedjelju potražilo krivca. Hrvatske vode su prve krive. Nisu poduzeli ništa, jebjati. Eto, zbog toga, zbog hrvatskih voda je se to desilo. Rupa je su tam bile, stoje godinu dana rupa. Ova rupa uzrok je egzodusa 10,000 ljudi. Tražit ću detaljnu istragu, izvješće nadležnih službi, prije svega hrvatskih voda, da vidimo je li do toga moralo doći, da taj nasip gore uzvoda da nije pukao u Rajevom selu, sva voda ne bi došla u Gunju. Što se dogodilo s nasipom, tek treba istražiti. U javnosti su se pojavile informacije da se baš na tom nasipu još prošle godine iskapao šljunak i pjesak za gradnju dijela autoceste. Hrvatske vode negiraju odgovornost. Pa svi nasipi su bili puni vodom do vrha. Nasipi nisu projektirani da voda dođe do vrha. Projektirani su da bude barem metar ispod krune nasipa. Ovo je elementarna nepogoda, kao što znate. Mislim da vas u to ne moram uvjeravati. Priča o istrazi ipak pada u drugi plan pred mukama stanovnika, mahom poljoprivrednika koji su živjeli od zemlje i stoke, a sad više nemaju ni jedno. Dvije kuće su ostale, ključevi su tu, a kuća nema. Iz poplavljene Gunje, Račinovaca i Rajeva sela do sada je na sigurno prevezeno više od 7000 grla stoke i domaćih životinja. Tko zna koliko je ostalo i uginulo u hladnoj vodi. Neki nisu odustajali. Drugi su ostali bez svega što su imali. No, biko je da su došli džabe, da su samo dvijesti. Džabe negdje da pocrkao. A inače, plašljive životinje u paničnom strahu od vode iz dubokih šuma dotrčale su u blizinu ljudi. Od vode zidovi su pucali, rušile se kuće. Na području Vukovarsko-srijemske županije proglašena je katastrofa. Ali je li se mogla izbjeći? Neki kažu, mogla se. Ovaj sustav građen je nakon poplava 50. godina i baziran je na pasivnoj odbrani putem zemljenih nasipa kojim su opasane i Drava, i Sava, i Dunav. I on odgovara na zaobalne vode preko crpnih postaja koje tu vodu izbaci van. Međutim, nažalost, količine i padalina se mijenjaju i ekstremi postaju sve izraženije. I u ovakvoj situaciji ta pasivna obrana više neće biti dovoljna, morat će se raditi proaktivna obrana ispuštanjem dijela voda u zatvor predviđene retencije. A retencije su prirodna poplavna područja. Rijeka se izljeva i stvara močvare oko kojih se grade nasipi.
Grgić spominje i kanal Dunav-Sava koji još nije izgrađen, a koji je mogao bar promijeniti tijek događaja, ako već ne i zaustaviti ga. Osim samog utjecaja kanalnih površina, otvorila bi se i područja u bazenu Spačve, koja je jedna prirodna retencija. I time bi se mogla preuzimati kompletna voda koja je nastala u ovoj situaciji. U Zagrebu građevinski inženjer Dejan Mračkovski pokazuje nam moderne prijenosne sustave obrane od poplava. Brže od vreća sa pijeskom, ali i skuplje. Vodena barijera, geomembrane, flexmeg barijera. Na taj se način od poplave prošle godine obranio Osijek i Vukovar. Vrijeme koje vam je potrebno za da postavite 100 metara nasip, obrane nasip visine pola metra od vreća od pijeska, možete postaviti gotovo 500 metara flexmeg sustava. Kad je vrijeme bitno za reakciju, onda vreće sa pijeskom nisu dovoljno brza reakcija. Znamo, imamo i svjedoke iz sela koji kažu da su čekali pijesak dugo. O tom potom, za sad smo tu gdje jesmo. Imovina uništena, na tisuće ljudi raseljeno, ne znajući kad će moći kući i što će uopće tamo naći. Sve će se oprat, sve će se očistit, sve će se saprat, sve će se dezinficirat, ali našu psihu i te slike koje su nama ostale pred očima, ništa ne može ni dezinficirat, ni saprat, ni očistit. Skup je kanal Dunav-Sava, skupe su i moderne vodene barijere, ali daleko je najskuplje ovo što nam se dogodilo. Izgubljeni životi, domovi, kuće, oranice, životinje, sve ono što je uništeno nema cijene. U studiju Labirinta pozdravljamo biologa i stručnjaka za rijeke Gorana Šafareka. Dobro vam večer. Dobro večer. Vi ste govorili još 2010. godine o mogućnostima ovakve katastrofe. Zašto nam se ona ipak dogodila? Pa nije bilo teško predvidjeti zašto se ovo desilo. Zato što puknuće ovog nasipa nije glavni razlog ovih poplava. Razlozi su pravi, puno su dublje. I oni sežu u zadiranje čovjeka prema rijekama. I možemo reći da zapravo priroda uzvraća udarac. Što se dogodilo s rijekama? Jednostavno, cijeli sustav hidrološki je previše pritisnut, počeši od brda i planina, gdje je zapravo pala većina kiše. Nema više toliko šuma koja bi upijela tu bujicu i ta bujica odlazi što jako brzo prema tim planinskim brdskim rječicama. One su često vrlo regulirane, znači jako brzo dolaze u nizine i onda plave. Drugi veliki problem je što se te nizinske rijeke su previše su regulirane, previše su izgubile svoj retencijski kapacitet i jednostavno ta voda se nema više pohraniti. Pogotovo sada u ovom slučaju je palo enormna količina kiše i nasipi, kao što je rekao gospodin Plišić, nisu to mogli jednostavno više zadržati. I to je jedan suštinski princip, znači sve bilo biti na neki način u redu, nasipi su bili tu, zašto je pukao, možda bi neki problem, ali poplava bilo i u Srbiji i Bosni, znači nije bio problem na tom dijelu komadu nasipa. Nego problem suštinski i, kao što sam rekao, tiče se cijelog shvaćanja što je to rijeka i općenito obrana od poplava. Da li je to problem jedan koji mi moramo onda rješavati sa Srbijom i Bosnom? Apsolutno. Rijeke ne poznaju granice, pogotovo slivovi također ne poznaju granice. Primjerice, kiše koje padaju u Sloveniji ili čak snijeg koji se topi u Austriji dolazi nakon 200-300 km na Dravu primjerice ili na Savu. I tu uzrokuje poplave. Znači, jednostavno moramo to zajednički rješavati i ako mi nešto napravimo, poboljšamo stanje, a to ne naprave naši prvi susjedi, opet neće biti prevelike koristi. Dakle, vidjeli smo u prilogu, postoje nekakva rješenja. Ona su skuplja, modernija. Kako biste to komentirali? Pa postoje kratkoročna rješenja, znači ona brza, recimo ovakve montažne nasipi koji se mogu jako brzo slopiti, sigurno jako dobro rješenje. Koliko su efikasni, da? Pa vjerojatno su efikasni, ali kao prvo, ko se to može priuštiti? Strašno su skupi. Možda veći gradovi kao što je Zagreb, kao što je Sisak, Karlovac, ali da li svako selo, recimo Gunja, Rajevo selo ili mnoga druga sela ima, ja mislim, preko skoro 2000 km nasipa. To se ne može dopustiti baš svako. Ali ako recimo postoji neka središnjica baza od koje se mogu jako brzo složiti, zašto ne? Međutim, to je samo onako interventno rješenje. Proste, samo još pitanje, kanal? Kanal? Ja mi ne mislim da je to najbolje rješenje. Naravno, svako rješenje koje će odvesti vodu u neko prirodno poplavno područje je dobro, ali taj cjelokupni kanal je previše skup i opet dolazimo do kanal Dunav-Sava, ili tako? Tako, Dunav-Sava, opet dolazimo do velikog problema, jednostavno regulirane rijeke i ono što mi ne bi trebali raditi, nego mi trebali upravo raditi suprotno, vraćati rijeke u prirodno stanje. Ja mislim da imamo jednu animaciju koju ste nam pripremili, pa ako nam režija može postaviti. Ta animacija govori zapravo znači o prirodnih poplavnih područja, odnosno retencija. Znači ovo je retencija. To je to. Znači rijeke u nekom prirodnom stanju, ako su nasipi dovoljno odvojeni, one se malo po malo razljeva.
I ovo je situacija kako imamo danas. Ovo je situacija kako imamo većinu naših rijeka, gdje je jednostavno rijeka previše sabita u jedan koliko toliko ravan kanal i nasipi su preblizu. I ona više nema mjesta da se pomalo razlijeva. Znači ovo je i ekološki dobro? Upravo tako. Recimo ova šuma koju vidi predstavlja recimo šumu Vrbe, Topola, Johe, Poljskog jasena, koja je prilagođena na poplave. Također imamo pašnjake gdje recimo krave, konje i ostala stoka pase kad nema poplave. I ti pašnjice mogu biti bez problema 2-3 tjedna, čak i mjesec, dva pod vodom. Kakva je praksa u Europi? Ovakva? Je li to ovako išlo? Naravno, Europa je još više regulirala svoje rijeke, još više uništila tu svoju poplavnu nizinu, međutim, ona malo po malo vraća. Imate cijeli niz projekata u Europi, a to potiču direktiva vodama, direktiva poplava, koja nastoji što više povećati, znači koja kaže dajmo malo više prostora tim rijekama, da se malo po malo kontrolirano izljevaju. Ovdje treba biti jako oprezan. Znači, ovdje ne mislimo na izljevanje rijeka u naselja, u polja, nego prirodna poplavna područja koja mi na sreću još uvijek imamo dovoljno. Znači, prirodna mjesta, prirodne retencije bi bili Kopački rit, Lonjsko polje. Kopački rit, Lonjsko polje, Odransko polje i recimo kod mene na Dravi, znači ja sam iz okolice Koprivnice, živimo još uvijek prilično širok pojas te poplavne šume, recimo kod Legrada imate kilometar, možda kilometar dva. I nije uvijek potrebno da imamo tako ogromna područja kao što je recimo Lonjsko polje, Kopački rit, 50.000 hektara, nego možda samo malo više proširiti na nekim najkritičnim mjestima, a to se radi u Europi. Vrlo često se čak i otkupljuje zemlja. Recimo jedna Austrija u gornjem toku rijeke Drave, znači između vrhova Alpi, imaju vrlo uske doline i opet se mogu priuštiti taj luksus da malo proširiti u rijeku, naročito čak i polja kukuruza ili pšenice, da jednostavno da povećaju taj retencijski kapacitet. A što čuva naše velike gradove? Što čuva Zagreb, što čuva Sisak, Karlovac? Naše velike gradove čuva jedan prilično dobro smišljen sustav odteretnica, primjerice odteretnica Sava Odra, presumjeruje vodu Save koju bi inače možda plavala Zagreb u Odransko polje. Također recimo vode Save kod Siska odlaze u Lonjsko polje. I to su dobri sustavi, međutim oni nisu do kraja dovršeni. Imam pitanje, zbog čega smo napravili ovo od rijeka? Zbog čega rijeke nisu ovakve? Nekad se nije puno znalo o rijekama i taj sustav je previše složen bio da bi tadašnji stručnjaci mogli predvidjeti što će se desiti. Recimo, u ovakvom slučaju koji vidimo na ljevoj strani, to su rijeke koje su i Europi i kod nas bile do kraja regulirane. To je danas loš pristup i Europska unija se pomalo odmiče tog pristupa. Europska unija preferira ovaj desni pristup gdje vidimo, znači upravo ono što pričam, da bi trebalo proširiti poplavnu nizinu, naravno gdje je to moguće. Da izgleda prirodno u stvari. Da izgleda prirodno i mi imamo na tom području ne samo prirodno obranu poplava, mi imamo recimo samo pročišćavanje, imamo zdrave razine podzemne vode, jer regulirana rijeka kao na ljevoj slici se ukapa i padaju podzemne vode što dovodi do sušnje recimo stoljetnih šuma hrasta ili kultura kao što su pšenica, kukuruz, znači jako veliki problemi. S desne strane imamo puno više koristi. Rijeka se čuvana, možemo razvijati turizam, puno važnijih funkcija. Vi radite na projektu revitalizacije Drave. Kakav je to projekt? Tako, mi spremamo jedan projekt revitalizacije Drave koji upravo se temelji na ovim načelima. Znači, pokušat ćemo malo više vratiti prostora rijeci temelje na iskustvima prije svega naših austrijskih partnera, koji su u desetak projekata su uložili 50 milijuna eura da bi malo po malo povećali, znači, korito rijeke ili povećali poplavnu nizinu. 50 milijuna eura, to je užasno puno novaca. Koliko vremena se može očekivati da se Drava malo pomalo... Austrijanci su počeli prije 20 godina i to kod njih traje i to je proces koji je sigurno najbolje. Naravno, ovisno o okolnostima ne možemo to svugdje primijeniti, ali gdje možemo, to je jako idealan. Jako idealna stvar. Naravno, treba kombinirati one najbolje tehničke mjere koje ćemo štititi gradove, sela, industrije, mostove, intenzivnu poljoprivredu, iako bi tu intenzivnu poljoprivredu trebalo što više odvojiti od rijeke. Upravo vratiti one pašnjake, onaj stari način gospodarenja prostora, jer ljudi su se nekad prilagođavali rijeci, a danas je suprotno. Danas očekamo da se rijeka prilagodi nama. Da, ljudi su mislili da će uspjeti sve podrediti sebi i onda je priroda jednostavno uzvratila. Zapravo smo dosta bespomoćni u odnosu, posve smo bespomoćni. Pa u ovom trenutku mnogo ljudi optužuju Hrvatske vode. Ja ne bih rekao da Hrvatske vode imaju direktnu odgovornost, jer jednostavno nasip je bio tu. I oni su poduzeli sve što su mogle, znači sagradile su, ali sustav je jednostavno previše je opterećen i mi ga moramo vraćati u ono dobro staro stanje. Dobro, revitalizacija Save, je li ona uopće moguća? Evo vidjeli smo što nam je Sava napravila sada. Pa revitalizacija Save bi trebalo reći, naravno, to su projekti koji su jako dobro smišljeni, jako dugo se pripremaju, teško je reći jedan generalan stav bez nekakvih unaprijed analiza, ali definitivno sa svako područje se može. Znači,
treba naći neka mjesta gdje možemo malo pomaknuti te nasipe, gdje možemo vratiti umjesto recimo kukuruza pašnjak. Imamo dobri primjer, recimo pašnjak Gajna koje vodi Brodsko ekološko društvo. I opet koje vrijeme? Naravno, to 40, 50 godina. Pa vjerojatno ne toliko. To su procesi koji odmah možemo početi. Naravno, neće možda dati odmah, ali ako se spoji puno takvih dobrih projekata, u suradnji naravno sa opet najboljim odabirom tehničkih projekata, mi možemo malo po malo odahnuti. Iako naravno veliki problem su klimatske promjene, klimatske ekstremi, odnosno atmosferske ekstremi, bit će sve gori i gori, to je zapravo utrka sa vremenom. I treba kombinirati znači, sve moguće od ovih brzo, znači montažnih nasipa, brze reakcije, pa sve do tih dobrih rješenja, ali ipak malo sporijih. Znači to bi bila nekakva rješenja, zapravo vaša preporuka? Naravno, trebamo uzeti najbolje iz povijesti, najbolje znači, od prošlosti, najbolje od tradicionalnih tehničkih metoda i najbolje od novih ekoloških pristupa koja propagira znanost, koja propagira čak i zakonodavstvo Europske unije. Ovo što nam se događa, je li to zapravo nešto čemu ćemo sve češće prisustvovati, gledati i trpiti zapravo? Pa ako se ništa suštinski ne promijeni, ja se bojim da ćemo mi trpiti poplave. Primjerice, imali smo prošle godine poplave, imali smo krajem 2012. godine poplave blizu mene na Dravi. Prije toga smo imali suše, imali smo također opet godinu ranije, znači, ja mislim, sve gore, poplave kod Zagreba. Ove godine, prije mjesec, dva smo imali poplave. Jednostavno, toga se sve više niže. I hitne mjere, recimo, koje bi bile vaš prijedlog? Znači, ono najhitnije što se može sada mjere, naravno, je poboljšati i popraviti nasipe tamo gdje se pretpostavlja da bi mogli biti loši. Možda stvarno, jako važna stvar, sustav brzog obavješćivanja, znači hidrološki, gdje dolazi do nekih problema, da se može strašno brzo reagirati, obavijestiti ljude, ali primjerice možda postaviti taj montažni nasip. Ja nisam tehničke struke, ali mi to zvuči kao izvjesno rješenje. Znači, dugoročno bi trebalo što više vraćati rijeke u prirodno stanje, gdje god je to moguće. Znači, vraćati rijekama prostor koji je izgubljen, tako da ona se može pomalo na svoj način regulirati te poplave. I širiti. Tako je. Jer još jedna stvar jako bitna. Poplave ljudi željavaju kao nešto strašno negativno. Međutim, poplave su najnormalnija stvar za jednu rijeku. Ali treba razlikovati dva ključna pojma. To je poplava i šteta od poplava, što nije isto. Recimo, američki hidrogeolog White je rekao da su poplave su božje djelo, naravno figurativno, ali su štete od poplava djelo čovjeka. I to moramo imati uvijek na umu. Hvala vam što ste bili gosti emisije Labirint. Hvala vama. Bosna i Hercegovina i Srbija ovih dana i službeno oplakuju svoje žrtve. Broj se mrtvi, materijalna šteta mjeri se u milijardama. U nekim mjestima voda još uvijek nije obuzdana. Hrvatska, koja se i sama bori s poplavama, pokazala je spremnost da pomogne susjedima u nevolji. Hrvatski policajci